U razgovoru s ravnateljem Društva Crvenog križa Krapinsko-zagorske županije te ujedno ravnateljem Gradskog društva Crvenog križa u Krapini Davorom Šimunovićem, predsjednik županijske organizacije HDZ-a Krapinsko-zagorske županije Žarko Tušek dotaknuo se svih ključnih projekata koji su provedeni u mandatu aktualne vlade. Vlada Republike Hrvatske za područje Krapinsko-zagorske županije kroz mjere rada i zapošljavanja i kroz mjere socijalne politike u razdoblju 2016. godina pa do danas investirali u različite projekte brojku od 250 milijuna kuna. Toj brojci tek sada pridodajemo brojku koja dolazi kao potpora za zapošljavanje od COVID-19, ali ja tu brojku ipak čak još više svrstavam u kategoriju gospodarskih mjera, iako je ona i socijalna mjera. Ali sa pozicije rada i zapošljavanja, sa pozicije socijalne politike, 250 milijuna kuna na području Krapinsko-zagorske županije. Gradsko društvo Crvenog križa Krapina realiziralo je projekte u vrijednosti od 25 milijuna kuna uz potporu Vlade Republike Hrvatske i Ministarstva Vlade Republike Hrvatske, naše operativne programe, i u ovoj godini još ima realizaciju projekta u iznosu od 5 milijuna kuna, što je uistinu jedna impresivna brojka za Gradsko društvo Crvenog križa Krapina i ja im na tome čestitam. Prije 2,5 godine je Gradsko društvo Crvenog križa Krapina zapošljavalo je svega 4 dakle, osobe u stručnoj službi i 8 gerontodomaćica koje su skrbile za 50-ak osoba treće životne dobi. Preseljenjem u ove divne, lijepe prostore, zahvaljujući gradu Krapini, općinama Đurmanec, Jesenje, Petrovsko, Radovoj, krenuli smo u jedan veliki dakle, projekt zapošljavanja osoba koji se bave EU projektima. Od tada pa do danas, dakle, Vlada Republike Hrvatske i resorna ministarstva otvorila su brojne natječaje, a nama najinteresantniji je natječaj iz Europskog socijalnog fonda. Preko Ministarstva rada i mirovinskog sustava dobili smo projekt Zaželi, vrijednosti gotovo 10 milijuna kuna. U sklopu projekta Zaželi zaposlene su 62 osobe na 30 mjeseci koje skrbe za preko 280 korisnika, a uskoro se očekuje i druga faza projekta Zaželi 2. Uoči dana grada Vrbovca, Udruga vinogradara i vinara organizirala je 18. izložbu vina Vrbovečkog kraja, a koju je otvorio gradonačelnik Denis Kralj. Izložba vina je jedan od omiljenih događaja u Vrbovcu tijekom godine, ne samo zbog finih vina koje taj dan se pio, nego zbilja, evo, to je dan kad slavimo taj sav trud koji su ti ljudi uložili tijekom godine dana. Najboljim vinima dodijeljene su diplome. Ipak najbolje je ovogodišnje takozvano šampionsko vino Suha graševina Andrije Korenike, koja je osvojila 87 bodova. Braća Korenika imaju oko 2000 trsova. Mi smo preuzeli praktički nasad od pokojnog oca i tri smo brata. Šogorica nam je velika pomoć. Ona je znači doktorica na Agronomskom fakultetu i uvijek nam je pri ruci u ključnim trenucima kad treba dati dobar savjet. Ove je godine, usprkos pandemiji, skupljeno 89 uzoraka za ocjenjivanje. Zlatnu je diplomu dobilo čak 16 vina. To je skoro 20%, što dokazuje i dalje da naši vinogradari proizvode kvalitetna i dobra vina i koja na koncu konca konzumiraju. Vrbovečka udruga vinogradara i vinara djeluje od 1994. godine, a danas broji oko 120 članova. Imamo svoj prostor, imamo svoje događanja tokom čitave godine i uživamo u dobrim vinima i u druženjima. Što se tiče naredne vinogradarske godine, vinari se nadaju da će ih priroda nagraditi za trud, da neće biti nepogoda i da ih očekuje prekrasna berba. U Samoboru će se već tradicionalno i ove godine održati manifestacija Vrazova ljubica 2020. Manifestacija počinje u petak 19. lipnja u 18 sati u maloj dvorani Galerije Prica izložbom Joži, izložbom dijela i zbirke Josipa Prudeusa u osnovnoj školi Samobor. U 19 sati u prolazu hrvatskih pjesnika održat će se susret pjesnika na Ljubičinom grobu, gdje će se održati otkrivanje ploče sa stihovima eminentne pjesnikinje Ane Horvat. U 19.30 na Trgu Matice Hrvatske, a u slučaju kiše Galeriji Prica, održat će se 31. večeri hrvatske ljubavne poezije Više te volim kad te nema. Stihove govore hrvatski pjesnici uz glazbu kantautora Marka Vuckovića.